Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Velika vježba Zavoda za hitnu medicinu u Krapinsko-zagorske županije održana u Kumrovcu. Veliki novac ulažemo u opremanje. Veleučilište Baltazar Adam Krčelić je ove godine priredilo Dane karijera. Testiramo na stručnoj, odnosno specijalističkoj praksi. Dani Ante Kovačića i susreti Ivice Kičmanovića ponovno u Mariji Gorici. I drago mi je da smo eto suorganizatori. Učenici osnovne škole Ante Kovačića iz Marije Gorice proslavili i dan škole. Godinama nagrađujemo djecu za odlično učenje. U općini Kumrovec održala se velika vježba Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije. Na njoj je sudjelovalo nešto više od 200 osoba kao i čitav niz službi s područja Krapinsko-zagorske županije. Još jedna velika vježba hitnih službi Krapinsko-zagorske županije održala se ovaj puta na području općine Kumrovec. Vježbu je zajedno sa ravnateljem Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije, načelnikom općine Kumrovec Robertom Šplajtom, pratio župan Krapinsko-zagorske županije gospodin Željko Kolar. Ovo je peta vježba u organizaciji Zavoda za hitnu medicinu. Imamo na vježbi 50 unesrećenih osoba, ukupno imamo 230 sudionika vježbe. Od sudionika, osim organizatora Zavoda za hitnu medicinu, imamo i pripadnike policije, temeljne interventne, pripadnike vatrogasaca, javne vatrogasne postrojbe, DVD-a Kumrovec, imamo centar 112, imamo Crveni križ, županijski sa gradskim društvima Crvenog križa, opća bolnica Zabok, dom zdravlja Krapinsko-zagorske županije. Evo, to i statisti su nam učenici srednje škole u Pregradi, smjer za medicinske sestre i tehničare. Naravno da je ova vježba pokazala da su sve žurne službe Krapinsko-zagorske županije, a i naše općinske, spremne za ovakve, ne daj Bože, situacije. Ja kao čelnik općine i kao čelnik civilne zaštite sam iznimno zadovoljan sa odrađenom vježbom i siguran sam da, kao što su danas sve službe reagirale, da će tako reagirati i kod prave situacije. Je vidljivo da smo vrlo usklađeni u radnjama, da se vidi da su ovu vježbu vrlo ozbiljno shvatili, vidi se motiviranost i angažiranost samih sudionika, vidi se da je tu jedno veliko znanje koje posjeduju naše hitne službe i naravno, ja to stalno govorim da pojedinačno, kad naše hitne službe izlaze na intervencije, su svi pojedinačno sjajni. Na nama je da ih sinhroniziramo i toliko uigramo da kad imamo nedobok ovakve velike nesreće kao što je ova danas predstavljena u Kumrovcu i da oni sinhronizirano rade savršeno tako kao što radi svaki kad pojedinačno izlazi na svoju intervenciju. Scenarij vježbe odnosio se na intervenciju nakon eksplozije svlačionice koja se dogodila za vrijeme sportskog natjecanja na stadionu Razvoru. Pa evo, znači radi se o simulaciji vježbe sa 50 ozlijeđenih, radi se o eksploziji u svlačionici za vrijeme jednog sportskog natjecanja, tom prilikom je nastala eksplozija kotlovnice gdje se dogodilo urušavanje. Tim povodom bilo je potrebno znači obaviti i intervenciju od strane vatrogasaca koji su obavili i gašenje požara i pripremanje mjesta za sigurnost transport i transport ozlijeđenih na mjesto predviđeno za trijažu. Nakon toga mi postupamo u medicinskoj službi prema principu velikih nesreća, budući da se radi o nesreći od 50 ozlijeđenih osoba. Pa evo, 20 pripadnika civilne zaštite je sudjelovalo u ovoj vježbi, plus DVD Kumrovec koji je stvarno u kratkom roku izašao na ovu vježbu i gdje su svi pokazali da su spremni i na sve izazove koje od njih očekujemo, ali ne daj Bože takvih stvari u budućnosti da nam se dogode.
ali evo, možemo stvarno, ponavljam još jedan put, biti iznimno zadovoljni ne samo sa službama koje djeluju u općini Kumrovec, nego i sa svim službama Krapinsko-zagorske županije. Na vježbi se mogao vidjeti i veliki dio opreme s kojima službe raspolažu, a predstavljeno je novo vozilo koje su iste dobile na korištenje. Ono što mi je drago vidjeti, a drago mi je da su i primijetili ostali, da su naše službe sjajno opremljene, da mi veliki novac ulažemo u opremanje i to je naša obaveza, jer zapravo mi kroz opremu moramo pratiti njihovo educiranje, njihovo znanje, njihovu motiviranost, njihovu angažiranost. Iz ovoga što smo danas ovdje mogli vidjeti, mislim da smo i uspjeli u tome. Danas smo i predstavili novo zapovjedno vozilo, zapravo hitne, koje je iz projekta Crosslaw Safe nabavljen, i vjerujem da će naravno i dodatna analiza koja se uvijek radi nakon takvih velikih vježbi, koju će raditi sami dionici, zapravo pokazati možda još i neke detalje koje bi nam mogli omogućiti da zapravo u budućnosti budemo i još bolji. U svakom slučaju, ovom vježbom poslana je i važna poruka građanima da mogu biti sigurni u slučaju da se dogodi neka slična nesreća širokih razmjera, jer su županijske hitne službe spremne i na visini zadatka. Veleučilište Baltazar Adam Krčelić je ove godine u Zaprešiću u svojim prostorima priredilo Dane karijera. Održane su tako zanimljiva predavanja te panel diskusija. Kako bi polaznici veleučilišta mogli saznati s kojim se izazovima u svom svakodnevnom poslovanju susreću uspješne hrvatske i inozemne tvrtke, te koje su vještine i kompetencije danas potrebne za ostvarenje poslovnog uspjeha, Veleučilište Baltazar u Zaprešiću je održalo Dan karijera. Dan je karijera na Veleučilištu Baltazar Zaprešić, treći po redu, treću godinu za redom, jučer i danas niz predavanja. Danas završavamo isto tako i sa jako zanimljivom tribinom u kojoj će sudjelovati predstavnici naših partnera poslodavaca. Prije toga imali smo individualna predavanja naših alumnija, do jučer tako reći naših studenata koji su ostvarili uspješne karijere nakon što su izašli iz ovih naših studentskih prostorija, a svakako imaju što za ispričati, svoje iskustva i znanja, a isto tako savjeti i sugestije prenijeti našim aktualnim studentima koji su, vidio sam, jako svestrano upijali sve ono što su im naši predavači predavali i što su im prenosili. Dani karijera zamišljeni su upravo s ciljem da studenti saznaju najnovije aktualne informacije vezane uz aktualnosti i okolnosti i izazove na tržištu rada, kako se što bolje pripremiti upravo za taj natjecateljski segment na tržištu rada, kako bi bili što kompetitivniji, svestraniji i pripremljeniji i za razgovor za posao, ako se radi o studentima, odnosno novim zaposlenicima koji tek traže prvi posao, ili ako razmišljaju o promjeni zaposlenja, radnog mjesta, napredovanju i tako dalje. Tako da u svakom slučaju zanimljivo je bilo, a i bit će slušati iskustva naših alumnija, isto tako predstavnika poslodavaca, što imaju za reći i prenijeti svim našim studentima. Studenti su tako većinom od strane alumnija imali prilike saznati iz prve ruke o razvoju njihovih karijera i tvrtki te samom vremenu koje su proveli na veleučilištu. Tajna Veleučilišta Baltazar je prvenstveno povezivost naših studija sa aktualnostima na tržištu rada. Dakle, naši studiji prilagođeni su potrebama i izazovima koji su aktualni na spomenutom tržištu rada. Inzistiramo na stručnoj, odnosno specijalističkoj praksi, mjesec ili dva minimalno, ovisno studiju koju svaki student mora odraditi, kako bi prvenstveno oni studenti koji nemaju radnog iskustva, kako bi stekli te radne navike, kako bi se upoznali sa izazovima koje nosi pojedino radno mjesto i zaposlenje, kako bi se što bolje pripremili za aktualno ili novo zaposlenje. Uz tu prilagodljivost naših studija potrebama tržišta rada, svakako naravno valja istaknuti i kvalitetu studijskih programa, kompetitivnost i kvalitetu nastavnog kadra koji se svakodnevno usavršava i isto tako osluškuje
potrebe tržišta rada kako bi svoje nastavne jedinice, teme i programe prilagodio onome što u pravilu studentima treba kako bi i oni sami bili kompetitivni na tržištu rada. Na kraju je istaknuta i novost vezana za studiranje na veleučilištu koja se odnosi na mogućnost online studiranja na svim razinama od nadolazeće akademske godine. Dani Ante Kovačića i susret Ivice Kičmanovića uspješno su ponovno vraćeni u Mariju Goricu. Nekada su se tek dijelom održavali u rodnom zavičaju hrvatskog književnika. Zeleni zagorski brigi žuteju sa strumenticam, biliju straticicam i podrimanci i nigdar im nima kraja. Tu u Zagorju nima kado ni veselu i če kado pita di ti je najliče. Ja bom na vik rekla, Zagorju met mojim regim. Zaprešički ogranak Matice Hrvatske, osnovna škola Ante Kovačića iz Marije Gorice te tamošnja knjižnica žele da bude tradicija da ravnatelji, učenici i njihovi mentori svake godine za dana Ante Kovačića i susrete Ivice Kičmanovića dođu u Mariju Goricu. I ovog su puta učenici pisali na temu života i djela autora romana u registraturi te njegova najslavnijeg lika. Vratili smo se upravo iz tog razloga što smo sjetili da Antu Kovačića ove njegove dane i susrete Ivice Kičmanovića vratimo u njegov rodni kraj i onda smo nekako povezali samu temu natječaja, a to su zagorski bregi, brigi, brijezi, bregovi, kako god kome odgovara, upravo zato što smo opet nalazimo ovdje u rodnom kraju Ante Kovačića. Sada smo u Mariji Gorici, danas je prekrasan dan jer naš Ante Kovačić slavi 169. rođendan, a to je ujedno naravno i dan škole Ante Kovačića u Mariji Gorici. Pa stoga smo evo upriličili i ove susrete Ivice Kičmanovića ili dane Ante Kovačića sa ogrankom Matice Hrvatske u Zaprešiću upravo ovdje u Mariji Gorici. I drago mi je da smo eto suorganizatori zajedno sa općinom Marija Gorica, naravno evo i škola i općinska knjižnica. I na neki način se eto Ivica Kičmanović vratio doma. Veselo, veselo Zagorci, veselo na rabi mi smo svi. Mi se znamo veseliti i potrašaj poživi. Veselo, veselo Zagorci, veselo na rabi mi smo svi. Mi se znamo veseliti i rođendan Ante Kovačića proslavljen je na različitim mjestima u njegovu zavičaju i nisu to učinili samo učenici osnovne škole iz Marije Gorice, nego i šire. Tema su zeleni bregi, brigi ili brežuljci, ovisno na kojem narječju ili standardu su djeca pisala. I čuli smo evo lijepe radove djece kako vide svoje zavičaje, svoje djetinjstvo u ovom krasnom kraju Marija Goričkog pobrđa. A da, ovdje je naš Ante Kovačić eto i rođen u nedaleku Oplazniku. Ovdje je postavljena i replika njegove rodne kuće i jedna eto etno mala etno zbirka gdje se može vidjeti kako se živjelo u njegovo vrijeme. Radujemo se tome evo da povezujemo zavičaj sa slavnim književnikom i sa današnjim generacijama koje njeguju spomen na velikog hrvatskog književnika. Meni je zapravo žao da današnja djeca u osnovnoj školi se ne susreću s djelom, naravno, u registraturi, jer definitivno cijelo djelo nije niti primjereno, vjerojatno, za čitanje u osnovnoj školi, ali onaj dio djetinjstva Ivice Kičmanovića cijeloj Hrvatskoj bi zapravo pružio taj vid tih bregova, ove Marije Gorice i tog jednog načina života. Upoznali bi ga u tom jednom, ajmo reći, sretnijem okruženju, iako Ivice Kičmanoviću ni ovo nije bilo osobito sretno okruženje, ali ipak je domaće. A onda kasnije kad odlazi i zapravo se danas baš Hrvati susreću s tim odlaskom iz rodnoga kraja. I zapravo bi Ivica Kičmanović mogao poslužiti kao primjer kako zapravo ne bismo trebali završiti i kako je lijepo ostati na svojoj rodnoj grudi. Ovoj su se prilici pridružili, vrlo uzbuđeni, članovi kulturno-umjetničkog društva Zgubidan iz Marije Gorice. Kako i ne bi kad nose ime muzikanta upravo iz klasičnog dijela hrvatske književnosti Ante Kovačića. Još
Učenici osnovne škole Ante Kovačića iz Marije Gorice priredbom koja je trajala 2 sata proslavili su dan svoje škole. Za 169. godišnjicu škola je dobila i učionicu na otvorenome. Učenici osnovne škole Ante Kovačića su za dan škole svojim roditeljima i učiteljima podarili priredbu, a oni su pak nagrađeni učionicom na otvorenom koju će od sad moći koristiti. Drago mi je da možemo zajedno javnosti pokazati našu novu vrtnu učionicu koju smo dugo čekali i dugo smo je gradili jer smo imali u međuvremenu i potres i poremetio je mnoge planove. Naravno da su bili i drugi prioriteti u tim teškim kriznim vremenima. Ali evo, kao što vidite, sad je ona ovdje, djeca su ovdje u klupama. Imamo novo uređeni prostor u dvorištu naše škole za odvajanje i nastave i izvannastavnih aktivnosti i raznih događaja, ne samo u školi, nego evo i u cijelom kraju. Dan škole prilika je da se svi prisjete uspjeha u protekloj godini te da se nagradi one koji su to zaslužili, u čemu svake godine sudjeluje i općina Marija Gorica. Jer moramo nagraditi, mi već godinama nagrađujemo djecu za odlično učenje i za odlično vladanje, a također i za one koji su sudjelovali na bilo kojim natjecanjima, županijskim, državnim ili među općinskim i također učenika ili učenicu generacije. To već niz godinama radimo i to ćemo i ove godine napraviti. A mi kažemo mala škola velikog srca i danas na dan škole se naravno mogu nekako sabrati svi naši uspjesi, sva naša događanja, sve naše aktivnosti tijekom protekle evo, školske godine. Dakle, nastavna godina još malo i završit će. Mi se radujemo i današnjem danu, priredbi, sportskim susretima, odlaskom u Slovensko Globoko prijateljima gdje ćemo zajedno i na njihovom terenu uzvratiti zapravo posjet. I eto, ovaj prostor koji smo uspjeli realizirati, naravno i veći i manji uspjesi su uvijek važni, a važno je i ono da budemo sigurni u školama, da se dobro osjećamo u školi, da smo jedni drugima prijatelji, mislimo i na male prijatelje i na velike prijatelje i da zaista evo uživamo ovdje u Mariji Gorici. Svi su istaknuli da je školska priredba pravo ogledalo rada u školi, a ne sumnjamo da će sljedeće godine, kad škola slavi 170 godina, učenici prirediti nešto posebno. Interventna jedinica Krapinsko-zagorske policijske uprave uspješno je svladala napadača na trgu u Zaboku. Naime, na dan njihovih otvorenih vrata održane su i pokazne vježbe za građane. Interventna je policija u Zaboku pokazala i poučila kako izgleda radni dan jednog policajca, koliko su zanimljive razne njihove intervencije i kakve je sve sposobnosti potrebno posjedovati da biste postali policajcem. Jesmo u stvari htjeli na jednom mjestu prikupiti sve rodove policije kako bismo se predstavili, kako bismo pokazali što radimo, kakvi sve rodova policije ima, kakvu opremu pri tome koristimo, kako izgledaju neke naše pokazne vježbe. I nakon toga će se još nadovezati naši kriminalistički tehničari i službe kriminalističke policije koji će evo prikazati kako se radi očevid kod provale u osobno vozilo. Ovaj dan otvorenih vrata je prvenstveno namijenjen mladima, ciljne skupini koje bi danas sutra mogli postati policajci. U sklopu školovanja za policajca u osnovnim je i srednjim školama na području Krapinsko-zagorske županije predstavljeno njihovo zanimanje i obrazovanje. Sve o tome moglo se doznati i na ovom danu otvorenih vrata Krapinsko-zagorske policijske uprave. Do 1.8. traje natječaj Ministarstva unutarnjih poslova za upis u 3. razred srednje policijske škole. Oni upisuju 250 učenika i postoji takozvana prekvalifikacija, isto je u tijeku natječaj do 15.8. prima se 350 kandidata. Uvjeti su sljedeći. Za upis u srednju školu potrebno da djeca imaju završena 1. 2 razreda neke 4-godišnje škole.
moraju imati barem minimalno dobar uspjeh i uzorno vladanje. Naravno, moraju biti hrvatski državljani, ne smije biti članovi političkih stranaka i moraju biti dostojni za obavljanje političkog zvanja. To su uvjeti za upis i naravno moraju proći psihološko testiranje, liječnički pregled i taj poligon motoričkih sposobnosti. Na ovaj je zanimljiv posao svu mladež pozvao najbrži hrvatski policajac, kojemu je 31 godina. Nikola je ove godine pobjeđivao na trkama i prvenstvima Ministarstva unutarnjih poslova. Super usklađujem posao i sportske obaveze. Ja sam odmah nakon srednje škole se odlučio. Jednostavno, htio sam pomagati ljudima, neki zanimljiv, dinamičan posao obavljati. S druge se strane, nakon završene 4 školske godine, Juraj odlučio na prekvalifikaciju na Policijskoj akademiji. Otkrio nam je da je školovanje vrlo teško. Dan vam počinje ujutro u 6 sati sa trčanjem, tjelovježba, zatim podizanje zastave, pa je nastava, pa su opet popodnevne aktivnosti, sport i samoobrana, gađanje, pucanje, tako da uvijek je nešto novo i cijeli dan vam je ispunjen. Zatim još ima se i praksu preko vikenda, daju se dežurstva, znači ostale stvari i noćna dežurstva. Taj ritam treba izdržati budući da radi se cijeli dan, znači ujutro od 6 sati do na večer do 10, ali opet, velim, osiguran je posao, koga tko to voli i komu je to zanimljivo, da to bez problema uspije riješiti. Ponovimo da je natječaj Ministarstva unutarnjih poslova za upis u 3. razred Policijske škole Josip Jović otvoren do 1. kolovoza, a za prekvalifikacije do 15. kolovoza. Zajednica kulturno-umjetničkih udruga Zagrebačke županije raspisala javni poziv za financiranje putnih troškova kulturno-umjetničkih udruga. Prijaviti se može po jedno gostovanje u Republici Hrvatskoj i jedno gostovanje u inozemstvu. Za financiranje putnih troškova kulturno-umjetničkim udrugama s područja Zagrebačke županije za gostovanje u Republici Hrvatskoj i inozemstvu u idućoj godini na raspolaganju će biti 65.000 eura. Prijave se primaju do utroška sredstava, a najkasnije do 15. prosinca 2023. godine. Pravo prijave imaju članice zajednice kulturno-umjetničkih udruga Zagrebačke županije sa sjedištem i područjem djelovanja na području Zagrebačke županije. Udruge mogu prijaviti jedan odlazak na gostovanje u Republici Hrvatskoj te jedno gostovanje u inozemstvo. Maksimalan iznos koji se može prijaviti po jednom projektu je 2000 eura. Prijavni obrazac možete naći na stranicama Zagrebačke županije, a više informacija možete dobiti na broj telefona 01 60 09 417. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.